Hvala vam svima što ste došli na našu tiskovnu konferenciju. Razlog za nju je odluka slovenske vlade da se uvedu granične kontrole na hrvatskoj granici i da se de facto suspendira Schengen. Ono što znamo je da je slovenska odluka s jedne strane posljedica odluke Italije da uvede takve kontrole na granici sa Slovenijom, ali isto tako iz istupa slovenskog ministra unutarnjih poslova proizlazi da je razlog za to i činjenica da Hrvatska nije željela prihvatiti pomoć s jedne strane Frontexa, ali s druge strane Slovenije u zajedničkoj kontroli i zajedničkom nadzoru nad hrvatskom granicom. Ono što mi u ovom trenutku želimo jasno čuti od premijera, od Andreja Plenkovića i od ministra unutarnjih poslova Božinovića je odgovor na pitanje. Je li točno da je Slovenija tražila od Hrvatske da na našu granicu dođe Frontex? Je li točno da je Slovenija ponudila da se naprave zajedničke patrole na vanjskoj granici Europske unije, dakle hrvatskoj granici sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom? Je li točno da je Hrvatska to odbila, iako je iz istupa slovenske strane bilo jasno da će to značiti praktičku suspenziju našeg Schengena, odnosno da će to značiti uvođenje kontrola na našim granicama. To je problem za Hrvatsku, ne samo zbog turizma i onih koji dolaze preko te granice, već je to problem i za sve naše sugrađane iz regija od Istre preko Zagorja do Međimurja, koji su izuzetno vezani za granični promet i koji prelaze granicu praktički na dnevnoj bazi. Otežat će život našim građanima, ali isto tako onim brojnim ljudima koji dolaze u Hrvatsku, otežat će dolazak kod nas. Kad znamo da nam gospodarstvo, nažalost, ovisi praktički samo o turizmu u ovom trenutku, onda je jasno kolike to posljedice može imati na funkcioniranje Hrvatske. Zato još jedno, tražimo jasan, precizan i nedvojben odgovor. Je li Slovenija tražila da dođe Frontex? Je li Slovenija ponudila zajedničke patrole? Je li Slovenija najavila što to znači? I ako je to točno, zbog čega je Hrvatska odbila i zbog čega je Plenković svjesno doveo funkcioniranje Schengena na hrvatskoj granici u pitanje. A sada bih zamolio kolegu Hajdaša Dončića, ne samo kao potpredsjednika SDP-a, nego i kao predsjednika Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, da se malo osvrne na ovo, jer je tema migranata i funkcioniranja granice Hrvatske prije nekoliko dana bila i na Odboru za unutarnju politiku. Siniša, izvolite.